A predstavnici stranaka iz Republike Srpske odbili su u predstavničkom domu državnog parlamenta rezoluciju o važnosti osude genocida u Srebrenici i ratnih zločina u Bosni i Hercegovini za izgradnju trajnog mira. Na SDP-ov poziv, koji je i njen predlagač, da i ostali napuste glasanje, izašao je samo BPS-ov predstavnik Sefer Halilović. Dosta polemike bilo je i o izvještaju o radu vijeća ministara u prošloj godini, ali on ipak usvojen. Ocijenjujući neizglasavanje rezolucije o važnosti osude genocida u Srebrenici i ratnih zločina u BiH za izgradnju trajnog mira, uvredom svih Bošnjaka, Srba i Hrvata i svih drugih žrtava u BiH, SDP-ovi zastupnici su nekoliko minuta prije kraja napustili sjednicu. Njihov primjer slijedio je jedino zastupnik BPS-a Sefer Halilović. Ako ovaj parlament nije imao snage da osudi sve ratne zločince i iskaže poštovanje prema svim žrtvama, onda mi duboko u ovoj zemlji moramo se zapitati u kakvom je statusu ova zemlja. Da će uslijediti upravo ovakav rezultat glasanja bilo je jasno i na početku sjednice kad je predsjednik SNSD-ovog kluba najavio pokretanje deklaracije o osudi zločina genocida Turske nad ermenskim narodom te zakona kojim se zabranjuje nošenje odjeće kojom se skriva lice na javnim mjestima. Odbio je međutim da to ima vezu sa stavom o rezoluciji o genocidu u našoj zemlji. Ja nisam sposoban da shvatim metodu kojom su oni našli da razlikuju žrtve. Žrtva je žrtva. Polemiziralo se i povodom izvještaja o radu vijeća ministara u prošloj godini. Jedni taj rad ocjenjuju katastrofalnim, a ne prisustvo ministara i predsjedavajućeg, na kojeg se čekalo da im se obrati između nekih drugih aktivnosti, nastavkom ignorantskog odnosa prema parlamentu. Ne postoji dovoljan politički konsenzus unutar zemlje. I ovo je odraz stanja u zemlji. I naravno parlament treba da raspravi na koji način dalje možemo naprijediti ovu stvar. Ako nema političke volje, on je dužan da je obezbijedi. Ne znam ni ja, pitanje korupcije, pitanje njegovih nastupa u Generalnoj skupštini UN-a i tako dalje, mislim da predsjedavajući vijeća ministara je zapravo glavna kočnica na tom ubrzanom putu Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji. Mi ocjenjujemo krajnje nezadovoljavajućim rad vijeća ministara i ove vlasti. Skandalozno je da su građani Bosne i Hercegovine taoci ovog vijeća ministara i ove vlasti. I pored činjenice da je većina nezadovoljna, nije podržan SDP-ov prijedlog za njihovu smjenu. Očigledno je kasniji parlament. Mi nismo još uvijek riješili prethodno pitanje. Prethodno pitanje je rašti, koncepti rašto, viđenje budućnosti ove zemlje. Na poziv ministra sigurnosti i predsjedavajućeg vijeća ministara da se u ispunjavanju uvjeta za liberalizaciju viznog režima kasni s imenovanjem direktora Agencije za borbu protiv korupcije, dogovoreno je da na narednom zasjedanju do okončanja konkursne procedure imenuju vršioca dužnosti.